Turistička zajednica Jastrebarskog i ove godine organizirala je natjecanje u pripremi kotlovine pod nazivom Kotlovina show na Jaskanskom sajmištu. Najbolje ekipe bogato su nagrađene, a niti dobre zabave nije izostalo. Na ovogodišnje natjecanje u pripremi kotlovine prijavilo se 20 ekipa u dvije kategorije. U prvu kategoriju mogla su se prijaviti i dobrovoljna vatrogasna društva, a druga slobodna kategorija bila je otvorena za fizičke osobe. Unatoč lošem vremenu veselja i zabave nije nedostajalo, a svaka ekipa je bila uvjerena kako je baš njihova kotlovina najfinija. Za sad je super, evo, mjesto se super peče, ok, boja se lijepo dobiva, evo, taman su pri kraju, tako da još nekakve možda 20 minuta i to je bilo onda to. Koja je vaša tajna dobre kotlovine? A gledajte, nema to tajne, mi pripremamo onaj baš, ono, tradicionalni, onaj način, kak se kulturni prinači, nema tu paradajza, paprike, ovoga, onoga, znači, ono, klasika, luka, masti, domaće, svinjske i meso, dobro meso, znači, meso mora biti dobro. Pa evo, borimo se za prvo mjesto. Jugoton svira, atmosfera je super i očekujemo pobjedu. Mi znamo da smo najbolji, pa nas uopće oni ne zanimaju. Konkurencija nas nikad nije zanimala. Znači pobjeda je zagarantirana danas? Da, 100%, nema šanse. Nema šanse, sad ne znam uopće ko... Ja mislim da čak dobili i prvo i drugo mjesto, zanima ko bude treći samo. Prvi čovjek Jastrebarskog također je imao svoju ekipu koja je ozbiljno prionula zadatku. Ma mi se prvenstveno prvo družimo i zabavljamo, nagrade su u trećem, četvrtom, petom planu, tako da je najbitnije sudjelovati, a opet neka žiri procudi koja je najbolja. Da još jednom ja te vidim, da me barem na tren zagrli. Gradonačelnik Novosel nije nimalo sumnjao u uspjeh svoje ekipe, ali usput je malo motrio i konkurenciju. Jako je napeto, mislim to je takva borba i rivalstvo, tu nema prijatelja, to je totalno sve onako, svi su jedni prema drugima strogi, naravno u onom šaljivom smislu, jer je ovo jedno mjesto odličnog druženja, razmjene iskustava, načina pripremanja, znači ovdje ne postoje dva kotla, dvije ekipe koje na isti način pripremaju kotlovinu. Ja sam član jedne ekipe, mi smo sebi favoriti, ali kažem ovdje nećete pojesti lošu kotlovinu, dapače, naravno pristup pripremi je različit, međutim evo, probajte sami kušiti, to je najbolji način. Nakon pripremljenih miomirisnih obroka započelo je ocjenjivanje i to prema više kriterija. Ocjenjivala se kvaliteta vina, aroma kotlovine, aroma umaka te vizualni izgled kotla. Ipak nitko od natjecatelja nije bio opterećen plasmanom, jer po njihovim riječima bitno je sudjelovati i dobro se zabaviti.